Zračan pozdrav dragi gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije iz naših središta u programu VTV televizije. Naš današnji gost je župan Koprivničko-Križevačke županije, gospodin Darko Koren. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala za pođer. Pa župane, eto, ponovno ćemo početi s aktualnostima. Bliže se obilježavanje dana županije. Središnje događanje bit će svećana sjednica županijske skupštine na kojoj ćete se naravno osvrnuti na proteklo jednogodišnje razdoblje. Pa evo, kad govorimo o tom razdoblju, što je obilježilo? Svećana sjednica povodom dana županije uvijek je prigoda upravo za to što ste rekli, jedan osvrt na vremenski period koji je iza nas na posljednju godinu dana ili možda na jedan mandat, obzirom da je prošla godina bila specifična e, i po tome što su bili lokalni izbori, dakle, jedan rezime nekakvog četverogodišnjeg djelovanja. E, činjenica je da se neki bitni projekti zapravo i ne mogu sagledati kroz kraće vremensko razdoblje od nekako tro ili godišnjega, Tako da mi zapravo u tom periodu možemo promatrati upravo projekte koji su realizirani u sektoru školstva, u sektoru zdravstva. Naravno, sagledati to sve i u kontekstu budućih planova kojih imamo zapravo u ovoj 2018. godini posebice u sektoru zdravstva. Prošle godine smo imali nekoliko kapitalnih investicija u sektoru e, obrazovanja. Prije svega to je bila investicija izgradnje dijela školske zgrade u općini Sveti Petar Orehovec. Isto tako e, jedna adaptacija, rekonstrukcija postojeće područne škole u općini Peteranec. Isto tako e, investicija u knjižnicu i prateće prostorije u osnovnoj školi u Molvama. To je jedan investicijski ciklus od 7,5 milijuna kuna kojeg smo realizirali iz vlastitih proračunskih prihoda. Činjenica je da za neke veće projekte jednostavno županije danas nisu spremne zbog toga što su ograničene sa vlastitim proračunskim prihodima i zbog toga što ne postoji zapravo nikakva mogućnost financiranja iz drugih izvora kojima bismo te financijske e, konstrukcije uspjeli e, zatvarati. E, U očekivanju nekih modela financiranja ili fonda Europske unije ili javno-privatnog partnerstva ili možda nekih trećih, mi zapravo evo, e, sve te programe e, realiziramo, kao što sam rekao, iz vlastitih e, sredstava. E, uspjevamo svake godine evo, nešto napraviti. E, vjerujem da ćemo taj investicijski ciklus i nastaviti. Ali ono što bih naglasio, dakle, započeli smo jedan veći investicijski ciklus u sektoru zdravstva. Prije svega u našoj najvećoj zdravstvenoj ustanovi, to je Županijska bolnica, gdje je evo u početnoj fazi realizacija projekta uređenja takozvanih dnevnih bolnica i još nekih odjela i kupnje opreme vrijednosti preko 35 milijuna kuna. Isto tako investicija kroz projekt Pozdrav, ulaganje u primarnu zdravstvenu zaštitu, u naše ambulante, u seoske male ambulante, jer smatramo da zapravo ta dostupnost zdravstvene zaštite mora biti dakle, prisutna što više. Dakle, radi se i o ulaganjima u građevinske radove, a isto tako u nabavu opreme. Taj projekat je otprilike vrijednosti 8,5 milijuna kuna. Evo, kao što sam rekao, svi ti projekti moraju se sagledavati kroz jedno šire, duže vremensko razdoblje nego što je to samo jedna godina koja je u pravilu dakle, predmet nekakvog izvješća na samoj svećanoj sjednici ove godine je jedan vaš jubilej, deset godina otkako ste župan što biste rekli što je obilježilo i to razdoblje i na što ste možda najviše ponosni u vašim mandatima pa deset godina je prilično razdoblje u, u jednoj političkoj karijeri i teško je zapravo se odlučiti koji su to momenti e, koji obilježe e, taj period činjenica da se puno toga izdogađalo u ovih deset godina. Mislim da je e, jedan uspjeh zapravo što u tako dugom periodu smo uspjeli održati jedan kon kontinuitet ulaganja e, dakle i u sektor školstva i u sektor zdravstva. S druge strane, voditi jednu odgovornu proračunsku i svaku drugu politiku, e, nastojati funkcionirati kao jedno uljuđeno društvo, rekao bih, što je danas u tom političkom prostoru isto jako zahtjevan zadatak. Mogli bismo spomenuti neke velike investicije u tom razdoblju i u zdravstvu, dakle izgradnja naše interne i u sektoru školstva izgradnja Koprivničke gimnazije, iako su to projekti čak i starijeg datuma od tih deset godina, Dakle, mi servisiramo sve te obveze u ovim godinama i kredit za bolničku internu i najam naše Koprivničke gimnazije. Ono što je možda kapitalno važan projekat, to je ta famozna prometnica, naša brza cesta koja je prije dvije godine došla do Križevaca i naravno da je želja i zadatak svih nas da se izgradnja te prometnice nastavi barem do koprivnice isto tako puno je bilo dakle tih ulaganja u, u školski sustav od izgradnje škole u legradu dakle jedne zaista suvremene europske školske zgrade koja nadilazi zapravo i, i samu tu sredinu i broj učenika koji tamo pohađaju izgradnje škole i dvorane u općini Sokolovac e, mnogo dakle su financiranja e, projekata gdje su nositelji bile naše jedinice lokalne samouprave mi u pravilu sagledavamo dakle e, uspjeh političara u nekom mandatu kroz te materijalne pokazatelje e, toga je doista bilo puno ali ponavljam možda e, je e, najvažnije u svemu tome da smo ovaj prostor Podravine, Prigorja, naše županije ili šire od toga e, uspjeli učiniti jednim prostorom normalne političke komunikacije. Iako to, moram priznati, u novije vrijeme više nije lako i tu se, nažalost, stvari mijenjaju i na lošije, ali evo, nastojali smo i nastojim ja osobno taj jedan rad u politici učiniti ljudima podnošljivim. U Varaždinu ste nedavno zajedno sa ostalim županima potpisali sporazum o suradnji Koprinjičko-Križevačke, Krapinsko-Zagorske, Međimurske, Varaždinske i bjelovarsko županije. Koja je zapravo cilj ovakvog povezivanja i što konkretno koprivničko križevačka županija može očekivati od ove suradnje? E, taj model je zapravo osmišljen po uzoru na sličan takav uh, di su pet slavonskih županija učinili isto takav jedan savez i zajedno nastupaju prema tijelima državne vlasti e, to smisao takve inicijative nije nikakva regionalizacija kao što to neki ili pogrešno shvaćaju ili zlonamjerno tumače to sad ne znam točno e, činjenica je da e, u jednom takvom zajedničkom nastupu e, dakle, možemo polučiti efektniji rezultat. E, taj cjelokupan prostor tih pet županija ima i neke dakle, zajedničke nazivnike, poveznice, zajedničke programe. Opet, s druge strane, svaka od tih županija ima svojih specifičnosti i programa koji su isključivo e, samo njihovi. E, postoje neki projekti koji e, zapravo nadilaze i taj prostor svih pet županija, poput takozvane Podravske magistrale, projekta spajanja istočnog dijela države od Iloka skroz do slovenske granice. Dakle, to je projekat koji je svima važan, a izlazi dakle, iz okvira tog prostora. Ono što je također bitno naglasiti, imali smo zaista jedan adekvatan prijem u vladi Republike Hrvatske i kod samog premijera gospodina Plenkovića, koji svesrno podržava ovakav vid komunikacije zajedničkog jednog nastupa ponavljam apsolutno otklanjam bilo kakvu pomisao da to vodi k nekakvoj regionalizaciji iako nije niti to nešto što je negativno dakle treba i regionalno surađivati ne mislim eh, pod tim eh, stvarati bilo kakve administrativne obveze ali sigurno na jedan takav način možemo kvalitetnije nastupiti i postići određene ciljeve. Zanimljivo je zapravo kako je ovaj sporazum nekako nadišao politiku pošto svaki od vas iz druge političke opcije. Pa je, to i je smisao, da. To je smisao, dakle, da se ne bavimo onom temeljnom nekom, da ne kažem, primitivnom politikom koja je svrha sama sebi, nego da govorimo o onim projektima ili potrebama koji su zajedno, zaista E, dakle, bitni za stanovnike, za ljude koje mi predstavljamo, dakle, na, na svojim funkcijama. I nema tu nikakvih ovaj, spora oko toga da nekakva prometnica je bitna za sve ljude i, i za sve nas političare, bez obzira iz koje e, opcije dolazimo. Tako da, taj jedan model e, funkcioniranja, model komunikacije, kažem, sa, prije, prije svega sa tijelima državne vlasti, je izuzetno, rekao bih, efikasan. E, Župana a je to, Županija uvodi riznice, možete malo pojasniti o čemu je točno riječi, što to znači za, recimo, škole, zdravstvene ustanove? Pa, uvođenje riznice je zapravo temena i zakonska obveza, ali je to jedan proces koji zahtijeva prilagodbe i zapravo, na neki način, promjenu razmišljanja svih sudionika. Dakle, mi smo i do sad imali dijelomičnu riznicu u sektoru obrazovanja. Sada sve naše školske ustanove stavljamo u jednu potpunu riznicu, a isto tako to planiramo učiniti i sa zdravstvenim e, ustanovama. Dakle, bit riznice je da ona funkcionira kao jedna banka gdje su sredstva na jednom računu, ali opet svaka od tih ustanova i korisnika proračuna ima svoje podračune i autonomno raspolaže sa svojim sredstvima nitko ne ulazi u njihove dakle poslovne odluke i njihove poslovne politike apsolutnu samostalnost imaju u odlučivanju o bilo kakvim novčanim tokovima ali opet s druge strane su sredstva na, na jednoj hrpi da tako slikovito kažem po uzoru na banke, dakle, banka može svakodnevno koristiti sredstva bez obzira na njihovo porijeklo, a opet s druge strane svak onaj ko u banci ima novce istog tog trenutka ih može koristiti. Kad bi u bilo kojoj banci u jednom danu svi štediše došli svoj polog podići, banka bi naravno propala. Ali to se nikad ne događa. To je zapravo smisao sustava riznice, mi često puta smo imali evo, u prošloj godini situaciju da imamo određene probleme dakle, u servisiranju obveza zbog određenih financijskih tokova, a s druge strane sredstva naših ustanova stoje neiskorištena. To je jednostavno jedan efikasniji poslovni model financijskih upravljanja financija koji, kažem, prije svega ima svrhu da bude efikasan, da svi tu budu zadovoljni, a opet, kao što sam rekao na početku, to je jedna i zakonska obveza, dakle, primjene takvog sustava proračunskih politika. Vezano uz to, kakva je trenutno situacija u proračunu? Nedavno ste govorili na konferenciji za novinare o onim pozitivnim trendovima u proračunskom poslovanju koji su posljedica novog zakona o financiranju lokalne samouprave. E, ono što sam predvidio ne zato što sam pametan ili stručan, nego zato što su to ukazivali podaci kojima smo raspolagali, to je da će ova 2018. godina zaista biti jedna godina apsolutne financijske konsolidacije proračuna županije, uglavnom svih županijskih proračuna, jer smo svi u prošloj godini imali određenih problema. Mi smo ih imali zbog smanjenja prihoda po osnovi rudne rente, dakle rente koje županije, jedinice lokalne samouprave dobivaju po osnovi dakle eksploatacija mineralnih sirovina, plina, nafte, šljunka i ostalih. E, mi smo puno izgubili u posljednje dvije godine u, u tim prihodima. Međutim, e, u ovoj godini smo očekivali dakle, jednu konsolidaciju proračuna koja se prije svega temelji na rastu gospodarskih aktivnosti općenito, dakle po osnovi e, povećanja poreza na dohodak, a s druge strane i zbog novog zakona o financiranju jedinica lokalne i regionalne samouprave mi smo imali određene izračune koji su se sada i potvrdili tako da mi ovog trenutka zaista dobro proračunski stojimo dakle mi smo sve stare obveze iz prošle godine u prva ova dva mjeseca iservisirali isto tako smo što se tiče novih obveza apsolutno u valuti plaćanja na današnji dan i imamo jedan značajan iznos na žiro računu na današnji dan kojeg naravno nije mudro spominjati i ono što sam rekao dakle da će negdje otprilike četvrti mjesec biti e, period apsolutne financijske konsolidacije evo to se je dogodilo čak i nešto ranije a na toj istoj konferenciji za novinare informirali ste javnost o radu županijske uprave. Naglasak je bio na zdravstvu. Već smo spomenuli projekt Pozdrav, a najavili ste zapravo da se županija uključila u projekt zgradnje zgrade primarne zdravstvene zaštite u općini Gornja rijeka. Je, to podržavamo jedan projekat gdje je nositelj sama općina Gornja rijeka, jer je to tako zapravo propisano, kriterijima prema Ministarstvu regionalnog razvoja dajemo određenu dakle, financijski suport tom projektu. On je negdje reda veličine 3,5 milijuna kuna i mislimo da zaista je potreban u toj općini za pružanje zdravstvenih usluga na jednom primjerenom nivou. A rekao sam već da ulažemo Ove godine 2018. puno u zdravstveni sektor, dakle u uređenju tih malih seoskih ambulanti kroz projekt Pozdrav. Ono što još moram reći, dakle uz ulaganje u bolnicu uh, za uh, izgradnju i uređenje tzv. dnevnih bolnica projekta uh, vrijednog 35 milijuna kuna, moram naglasiti da je i u bolničkom sektoru uh, ova godina određena prekretnica u smislu financijskog poslovanja, da smo po prvi puta po završnom računu za 2017. godinu u plusu, dakle kad govorimo o godišnjoj razini, dakle nakon svih tih višegodišnjih problema sa nelikvidnošću bolnica općenito u Hrvatskoj, pa onda i naše, gubitka kojeg smo preuzeli kad smo od države bolnicu preuzeli prije dvije godine od 50 i nešto milijuna kuna, mi smo prvi puta poslovnu godinu završili pozitivno i to ukazuje na jedan trend ja vjerujem da ćemo kroz tri ili četiri godine naravno još uz pomoć države od koje smo i prošle godine kroz dvije asignacije dobili 19 milijuna kuna da ćemo i tu zdravstvenu ustanovu dovesti na jedan pozitivan rezultat jer je to i naša obveza dakle sve zdravstvene ustanove i školske sve ustanove su zapravo kad govorimo o njihovim proračunima integralni dio županijskog proračuna. Dakle ne postoje više pojedinačni proračuni kao kategorija kao što je to bilo prije, pa se onda e, to sve skupa zbrajalo u konsolidirani proračun. Sada je to sve županijski proračun i on iznosi 468 milijuna kuna u ovoj godini. Tako da je to zaista jedan velik sustav, sustav u kojem ima 2800 zaposlenih. I ono što ja volim reći, dakle Županija je, kako god to netko shvatio, po veličini druga firma u, u Županiji poslije Podravke. A kad smo oko zdravstva, najavili ste i obnovu kompletnog voznog parka Zavoda za hitnu medicinu. To je bilo u planu nabave opreme te naše najmlađe zdravstvene ustanove. Jasno je svima da se djelatnost Zavoda za hitnu medicinu, dakle hitne službe, temelji prije svega na vozilima, na na adekvatnom sredstvu za rad koji može dakle u najkraćem vremenskom periodu opremljen sa opremom i ljudstvom doći na određeno mjesto vozni park je nešto što se kontinuirano rabi i zapravo troši i treba ga obnavljati ove smo godine odlučili se za jedan značajni iskorak u tom smislu za nabavu 8 ili 9 vozila ovisno o tome koliko će iznos predviđen za tu namjenu biti dovoljan. Tako da će to u velikoj mjeri zapravo evo, unaprijediti tu službu. Investicija, nažalost, prati nedostatak liječnika, a ne samo ovoj župani takve situacije u cijeloj Hrvatskoj. Je, to je problematika s kojom smo i mi suočeni negdje više, negdje manje upravo evo imamo dogovoren sastanak sa predstavnicima e, liječničke komore na temu davanja jednog suporta e, toj liječničkoj dakle, e, struci e, rekao bih jednoj eliti ovog društva e, mnogo liječnika e, nakon završenog fakulteta čak i nakon određenog dakle e, provođenja vremena u našim zdravstvenim ustanovama odlaze iz Hrvatske, dakle gotovi ljudi i to je nešto na što se mora utjecati. Pokušat ćemo određenim subvencijama za kupnju stanova lječnicima utjecati na taj proces da, da pokušamo što je moguće više lječnika zadržati na ovom prostoru Hrvatske, pa onda naravno i naše županije. Vezano u školstvo, u ovoj godini planirana izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju područne škole Veliki Poganac, zapravo to je bila i tema sastanka koje ste nedavno održali s predstavnicima srpske nacionalne manjine. Da, Veliki Poganac je mjesto di živi pretežito srpsko stanovništvo odnosno barem polovično i to je nažalost jedna zgrada iz prošlih vremena koja po svojim gabaritima, po svojim nekakvim energetskim e, specifičnostima ne udovoljava više dakle, e, u ovom vremenu. E, moramo osmisliti što ćemo napraviti. S tom zgradom ima neke ideje da se pola nje pretvori u jedan e, centar dakle, gdje bi se održavali određene takvi sadržaji vezani uz nacionalne manjine, a dio koji je namjenjen samoj školi da se energetski dakle, uredi u smislu promjene stolarije, vanjskih obloga i krovišta i u tom smislu dakle, dovede u neku razinu kada i troškovno i ne svaki drugi način udovoljava kriterije ovog vremena to je prilično velika investicija. Srpsko nacionalno vijeće se tu uključilo, čiji su predstavnici nedavno evo, bili u posjetu. I sad smo u fazi pripreme tog projekta. Ja se nadam kroz dvije, tri godine da bi se to moglo u cijelosti realizirati. U pripremi je projekta sanacija krovišta i zamjene vanjske stolarije na područnoj školi u Koprivniškom Ivancu. Je, to je jedan od manjih naših investicijskih ulaganja. Otprilike 150 milijuna kuna je taj projekat. Na nekakvom, dakle, našoj listi prioriteta nastojimo uvijek reagirati tamo gdje su potrebe veće. Taj jedan projekt je već, evo, dvije, tri godine u, u tom, dakle, smislu aktualan i odlučili smo ove godine to završiti. U kojoj faze su obnove škole u Virju i Drnju trenutno? E, to su dvije škole koje smo, dakle, kandidirali kroz program energetske učinkovitosti. Škola u Virju je projekat vrijedan oko 6 milijuna kuna, u Drnju je to projekat vrijedan oko 3 milijuna kuna. E, gotovo 85 ili 90% tih sredstava ćemo dobiti dakle, iz EU fondova. Razliku ćemo osigurati iz proračunskih prihoda Županije. natječaj je evo, zapravo u pri kraju i očekujemo početak zapravo građevinskih radova na tim objektima. U energetsko obnovu ići će i škole u Svetom Ivanu u Žavnom, Đelekovcu i Ferdinandovcu. Mi imamo izrađene certifikate, takozvane energetske certifikate za sve naše obrazovne ustanove i sukladno tim podacima po kriterijima koji su propisani, dakle, planiramo ulaganja u energetsku učinkovitost svih naših školskih objekata. Tako, evo, i te koje ste spomenuli su u nekoj listi prioriteta i tu ćemo započeti. Moramo spomenuti da je na zadovoljstvo učenika trećih razreda započela i škola plivanja. To je program kojeg evo mi provodimo već sad više od deset godina. Mislim da smo jedinstveni po tome u Hrvatskoj. Preko 500 učenika trećih razreda osnovnih škola pohađa taj tečaj plivanja, po meni jedna od vještina koje svaki čovjek mora savladati kao i vožnju biciklom. Osigurano je u županijskom proračunu pet tisuća kuna za taj program i osiguran je prevoz svih učenika i svih škola na području županije. Evo, moramo malo spomenuti turizam. Županija uspješno razvija projekt ciklo turizma. U koja je faza trenutno? Pa prijavili smo se prošle godine na taj program Ministarstva turizma. Dobili smo određena sredstva, oko 350 tisuća kuna za izradu dakle, projektne dokumentacije i za određene e, početne radnje toga projekta obilježavanja biciklističkih staza kojih mi inače imamo već i do ali radi se o desetak novih smatramo da je to jedan dobar projekat Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma jer moramo tražiti određene specifičnosti kontinentalnog turizma, a biciklizam sigurno jest jedan od tih specifičnosti i prilika posebice u ovom dijelu dakle gdje je to razvijeno samo po sebi, Podravina je dakle poznata biciklistička destinacija, nastojimo to proširiti sada i na e, ostali dio dakle e, naše županije, na područje dakle Križevačkog e, Prigorja, pa i šire, dakle biciklisti ne poznaju granice niti općina niti županija, spojiti to dakle sa našim susjednim županijama i Bjelovarsko-bilogorskom Virovitičkom, a onda i na sjeveru, Međimurskom i Varaždinskom, tako da zapravo to sagledavamo kao jednu veliku priliku za razvoj turizma na to se može nadograditi još i određene druge vrste ponuda i naše galerije naši ugostiteljski dakle, objekti naše nekakve dakle, specifičnosti koje imamo u tom dakle, kulturnom smislu i evo apsolutna jedna podrška toj inicijativi i nastojat ćemo dakle, to nadograditi u ovoj i u sljedećim godinama. Moramo spomenuti i naše mlade matematičare. Održali ste nedavno prijem za sudionike Euromat natjecanja. Bilo je tu i dobrih rezultata. To je zapravo jedan od pokazatelja koliko se zapravo isplati ulaganje u, u školstvo. Naravno da smo uvijek radosni kad svjedočimo bilo kakvom uspjehu, dobrom rezultatu naših pojedinaca ili skupina, društvenih skupina, bilo to u sportu ili nekoj drugoj životnoj disciplini, ali posebno nas veseli svaki uspjeh naših učenika na natjecanjima i u našoj zemlji i van zemlje. Ovdje govorimo o jednom dakle, nastupu naših učenika u Poljskoj gdje su ostvarili zapažene rezultate i uvijek običavamo napraviti prijem za te mlade ljude i za zapravo za sve one koji e, svojim radom, svojim rezultatima e, promoviraju na kraju krajeva i prostor ove županije, e, cijelu Republiku Hrvatsku, ako govorimo o nastupi, nastupima van granica. Evo, to je jedan takav primjer i čestitam mi još jednom na tome. Evo, Župane, još za kraj vratimo se proslave dana Županije. E, što nas sve očekuje ove godine? Kakav program? Pa evo to je jedan standardan program koji e, naravno osim one svećane sjednice koja će biti ove godine e, 6. travnja u petak sadrži i e, određene programe u kulturnom smislu i kazališne predstave, nastupe dakle, naših e, kudova na jednom programu koji se zove najbolje od županije, dakle to su svi oni koji su po raznim prilikama predstavljali županiju u hrvatskoj i van hrvatske ostvarili određene rezultate dakle izložbe sajamske priredbe puno tih kulturnih dakle, događanja u tjednu prije i nakon same svečane sjednice nastojimo evo ljudima se zahvaliti na onome što čine dakle u zajedno s nama u godini koje je iza nas dajući na taj način im zapravo posteg da to čine i u buduće. dan županije sama svečana sjednica kao što smo rekli na samom početku prilika je da se napravi jedan rezime svega onoga što je iza nas da se okrenemo prema naprijed i potražimo put koji je najbolji za županiju i za naše stanovnike. A prije dana županije, kratki uskrsni blagdan, ovo moramo još spomenuti pisanice od srca koje su otputovale na svoje odredišta. Evo, to je naš zapravo desetgodišnji projekat kojim nastojimo promovirati prostor Podravine, Prigorija, Kopivničko-Križevačke županije. Nastojimo promovirati naivu kao umjetnost e, specifičnu za ovo podnevlje, e, poznato je da je naiva zapravo nastalo ovdje, da je njezino ishodište u hlebinama ovdje pored Koprivnice. Kroz te velike uskršnje pisanice koje su evo pronjele slavu naive i ovog prostora diljen svijeta, želimo svima zaista čestitati uskrs, blagdan obitelji, blagdan mira. Ove smo godine to učinili u Bratislavi, glavnom gradu Slovačke i u Češkom gradu Brnu. Još nekoliko pisanica je po manjim sredinama u Hrvatskoj, a i sama izložba na Koprivničkom gradskom trgu zapravo je evo rekla svoje i još jednom pokazala zapravo jednu širinu bogatstvo tradicije ovog prostora koje se na tim uskršnjim pisanicama jasno oslikava. I prilika je to evo, svim onima koji nas gledaju, svim stanovnicima naše županije, ali i svim uh, ljudima u Hrvatskoj zaželjeti sretan uskrs. Sretan uskrs župane naravno i vama i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala. hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama i do sljedećeg susreta. Doviđenja.